Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji. Retrospektivna izložba akademskog slikara Ivice Vlašića, koja je početkom ove godine predstavljena i splitskoj publici u galeriji Vinko Draganja Dominikanskog samostana u Splitu, obilježit će ovo naše druženje. Pogledajmo zajedno svu ljepotu krajolika i veliko bogatstvo doživljaja na platnima ovog sjajnog majstora kista i boje u interpretaciji povjesničara umjetnosti i likovnog kritičara kustosa Stanka Špoljarića. Ostanite s nama. Nedaleko od Dioklecijanove palače i tržnice, u sklopu Dominikanskog samostana Svete Katarine Aleksandrijske u Splitu, smještena je galerija Vinko Draganja, nazvana po znamenitom Dominikancu, Spličaninu i slikaru Vinku Draganji, koji je živio i djelovao od 1856. do 1926. godine. A kako je već stoljećima evangelizacija kroz kulturu, osamostaljeni put Dominikanskog reda, tim stazama kroči i ova galerija želeći biti jedno od mjesta koje je otvorilo svoja vrata za brojna koncertna, književna, poetska i likovna događanja i pokazati da ljepota mora pronaći put do naše pameti i naših duša. Tako je izložbena aktivnost u 2017. godini započela velikom izložbom našeg poznatog akademskog slikara Ivice Vlašića, koja je nakon Virovitice iz Zagreba predstavljena i splitskoj publici. Izloženo je blizu 70 radova različitih formata, uglavnom ulja na platnu iz različitih ciklusa, u kojima se prožima umjetničko i ljudsko, tradicija, svakodnevica i suvremenost. Kustos ove izložbe je poznati likovni kritičar i povjesničar umjetnosti, profesor Stanko Špoljarić iz Zagreba. Ujedno je i autor predgovora u katalogu koji prati ovu sjajnu izložbu. Gospodine Vlašiću, prije svega čestitke na sjajnoj izložbi koju ste priredili. Živite pored Livna u predivnom krajoliku, je li zapravo krajolik vaša slikarska inspiracija? Hvala lijepo. Jeste da živim pored grada Livna, na jednom imanju koje je okruženo tako jednim lijepim motivima da i onaj ko se ne bi bavio slikarstvom, doživljava ih i poželio bi da se bavi. Ja koristim ono sve što me okružuje, od onih najbližih detalja, od jednog potočića kojeg evo često sam puta oslikao, pogotovo zimi sa snijegom, gdje možda na oko izgledaju ti motivi beznačajni i vrlo mali, minijaturni, ali sam i ja tako predstavio da sad evo, gledajući kroz slike, postavio skoro jedna fantazija, bilo zimskog krajolika, bilo proljetnog ili ljetnog, a to su sve, kažem, motivi koji neiscrpni, koji su moj eliksir, evo cijeli život i nadam se do kraja da ću biti u tom da to oslikavam. Dolazite iz istog kraja iz kojeg je poznati slikar Gabriel Jurkić. Je li vam on u kojem trenutku ikada bio uzor? Pa često puta do sada su znali mi spomenuti vezu između mene i Gabriela Jurkića, pa možda bi bilo smiješno da ne postoji veza, jer svi govorimo o specifičnosti livanjskog krajolika, govorimo o specifičnosti svjetla livanjskog, gdje je isto to svjetlo i krajolik proživljavao samo u onom vremenu Gabriel Jurkić, ali ja nastavljam dalje. Tako da ono što danas mene okružuje, što zanima, a relativno u istom prostoru, mora imati nekakvu sličnost. Ja se nisam trudio da oponašam Gabriela, ali kažem, ako u istom ambijentu radimo, onda jedna sinteza mora postojati između mene i njega, bilo u motivu, pa bilo u toj svjetlosti, a bilo i u tom koloritu. Ivica Vlašić se, nakon što je diplomirao slikarstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Sarajevu 1976. godine, uputio na studijsko putovanje u metropolu svjetske umjetnosti, Pariz, da bi potom specijalizirao slikarstvo na Akademiji lijepih umjetnosti u Varšavi.
Od 1976. do 2000. u Livanjskoj gimnaziji predavao je povijest likovnih umjetnosti. Uvršten je u enciklopediju hrvatske umjetnosti Leksikografskog zavoda Miroslav Krleža, a sa svoje dvije grafike uvršten je i u nacionalnu zbirku grafika Hrvatskog kluba za međunarodnu suradnju. Osnivač je grupe likovnih umjetnika Livna, Livart, i suosnivač Društva likovnih hrvatskih umjetnika Herceg Bosne, koja je kasnije prerasla u Društvo hrvatskih likovnih umjetnika Federacije Bosne i Hercegovine, čiji je predsjednik bio od 2001. do 2008. godine. Od 2006. predsjednik je Udruge likovnih umjetnika Livna. Tijekom Domovinskog rata bio je član Hrvatskog društva likovnih umjetnika Splita i član Art Garde. Njegove slike nalaze se u fundusima mnogih muzeja i galerija, te brojnim zbirkama na svim kontinentima. Nikada nije ni pomislio da odseli iz Glavica i Livna. Gospodine Špoljariću, vi odavna pratite rad našeg slikara Ivice Vlašića. Vi kažete da je on u svom opusu zapravo spojio umjetničko i ljudsko, svakodnevicu i suvremenost. To je slikar koji živi u svom limanskom kraju, da kako ima svoj likovni jezik vezan na klasičnu estetiku, jedan vid realizma koji kreće kako to metafizičnosti, ali ono ljudsko, to je to posvojenje tog motiva koji tu postoji, od samoga krajolika kojeg on zapravo reinterpretira na jedan svoj uistinu osebujni način. I ono je jedan specifikum toga kraja, te livenske konje, da ih tako nazovem, odnosno konje u divljini livenske pustopoljine, koji žive svoj slobodni život i zapravo je bi neko gotovo da ih promate određenu zavišću kako krzati konja trče, ništa im nije potrebno, sve zapravo nalaze u prirodi, pomažemo istina u zimskim mjesecima i zapravo tu puninu života osjećaju. Tako da te jedan vitalitet koji tu postoje, on zapravo prenosi i u svoje stvaralaštvo kad radi tu motiviku. A kod kreolika je jedna situacija nešto drugačija, on zapravo traži onu unutrašnju ljepotu, jedan smiraj, one zapravo odnose koji ta jedna pitoresknost prostora pruža, gdje on uistinu u svakom tom detalju prepoznao jedan svoj svijet. To je ta jedna komponenta da kako onoga ljudskoga, one neke vlastitosti, gdje to lokalno zapravo postaje univerzalno, i da kako sa svojim umjetničkim talentom on to uzdižuje na jednu razinu umjetničke dojmljivosti, prepoznatljivosti rukopisa, i ako kažem, negdje se kreće unutar te klasične estetike i etike umjetnosti. Evo, već ste to spomenuli, ali kakve onda emocije prepoznajemo na Vlašićem slikama? Pa ne, to je jedna emocija koja je i pritajena i otvorena, ako bi tako mogao reći. I vi kad gledate ove pesaže, očitate da on brani ljepotu. A bez emotivnosti toga nema, da kako da je, nije to ekspresionistička emotivnost, ona je smirena, tiha, negdje gotovo meditativna, ali zapravo silno, silno plemenita. Čak i ti prikazuje tu te silnice konja u toj pokrenutosti tih njegovih masa, volumena, te tjelesnosti, on ima jedan vid, ja bih rekao, gotovo zaljubljenosti prema životu. To je jedna emocija koja je slojevita, ali silno iskrena. Gospodine Vlašiću, vaše slikarstvo nezamislivo bez konja. Stojimo pored slike, ovdje je prvi konj kojeg ste naslikali. Kakav je, evo, skriveni motiv iza tih konja, znači li on je žeđ za slobodom? Pa upravo na ovoj slici, još 93. kada je bio u tijeku rat, ja sam, evo, htio i kroz konje koje sam promatrao u tom vremenu prikazati tu slobodu. Iako je ovdje naslonjen na vrata, to je nazvana slika Mislilac, jer je trebalo odlučiti šta dalje, kako, da li napustiti tu ruševinu ili ne. Ta jedna simbolika je bila da treba ostati, dakle, na svojim prostorima, i evo, ja sam, kažem, od tada zavolio te konje koje sam vidio gore na tim prostorima, bilo ih je preko 400 i danas imamo još veći broj gore, uspjeli smo ih sačuvati, ali od tada su, kažem, postali jedan moj neiscrpni motiv koji ću najvjerojatnije možda još više predstavljati, ali u sintezi sa krajolikom. Ja uvijek taj krajolik spajam sa njihovim likovima, tako da je ujedno i pejzaž i motiv konja prisutan na mojim slikama. No, što oni, evo, predstavljaju vama osobno? Ovo što smo spomenuli, žeđ za slobodom, predstavljaju oni vaše unutarnje nekakve misli? Pa na mojim konjima nećete naći da su zauzdani, nećete naći da su natovareni ili upregnuti, da su radni ili nisu ni paradni, nego upravo slobodni, nepotkovani u prirodi,
gdje i niko ne sputava. Oni se kreću u prostoru koji doseže 80 km razdaljine, koji je dosta brisan prostor, a oni imaju takvo oko bistro koje može lako da neprijatelja zapazi, a i hitre noge. I onda taj prostor mu omogućava da može obitavati na tom prostoru, jer ima puno neprijatelja, da kažem, koji mu prijete, ali on uspjeva na tako velikom prostoru da izbjegne i da se evo sačuva, da obitava na tim prostorima. Baš me raduje da sam vidio ovog Vlašića. Sa ovim konjima, to je jedan animalizam koji je divno napravljen i mislim da je sa ovom izložbom on povratio jedan slikarski medij, jedan slikarski motiv koji je izuzetno, izuzetno dobro napravljen. Imao sam prilike neke superrealiste izlagati, ali ovo što je on ovdje izložio, to je toliko prirodno, toliko lijepo, toliko zapravo sa jednim nervom za poštivanje prirode i za poštivanje tog animalnog. Izložba koja nam svjedoči o Vlašićevoj ljubavi prema istinskoj ljepoti, plemenitosti i bogatstvu motivike njegovog kraja, Livanjskog polja koje ga okružuje i koje je očito njemu odredio njegov umjetnički put. Sjajno su izraženi prizori pejzaža, bilo da je riječ o zimskim motivima, snježnim laganim koprenama, bilo da je riječ o snažnim kolorističkim proplamsajima gdje on prikazuje proljeće koje se budi u Livanjskom polju, a možda baš i zato daje ovaj jedan smiraj konja u blagom mirovanju, diveći se i njihovoj jednoj zaista prirodnoj ljepoti i besprijekornoj. Gospodin Vlašić do sada ima preko 200 izložbi, što samostalni, što skupni, kako u Bosni, tako u Bosni i Hercegovini, tako i u inozemstvu. Dakle, ovo se nastavlja, taj slijed uspješnih izložba, njegov rad je prepoznat, dobio je mnoga priznanja, nagrade, a željela bih naglasiti da je očito ta plemenitost koja mu ispunja umjetnost, izričaj, potakla ga da bude u sve ostalo i osnivač brojnih humanitarnih umjetničkih kolonija, gdje on sudjeluje, gdje on čak u svojoj galeriji obrazuje mlade. Jednom riječu, ona sva ljepota, produhovljenost koja se vidi na njegovim djelima, očito je utkana i u njegov svakodnevni život i aktivnost. Vidimo humanitarnu, pedagošku i nadasve čistu umjetničku. Vaša ekscelencijo, prije svega vaš doživljaj ove izložbe vrsnog slikara Ivice Vlašića? Pa u razgovoru sa autorom izložbe rekla sam, pored poznavanja umjetničkih pravaca, ja obično se opredijelim za ono i drago mi je što je oku milo. Uistinu ovdje ima puno vrijednosti, detalja, elemenata što nam je umjetnik prenio upravo što je i po mom ukusu ono što je oku milo. Uistinu svi oni koji su prezentirali i prikazali nam što je, mi smo na pravi način doživjeli sve ljepote Livanjskog kraja, moje domovine Bosne i Hercegovine. Ovo je samo jedna od načina na koji zapravo se može povezati Hrvatska sa svojom dijasporom van zemlje. Kako će u budućnosti teći ova suradnja? Pa napravit ću malu digresiju. Što se tiče dijaspore, odnosno Hrvata u Bosni i Hercegovini, mi smo dio Hrvatske. Samim time mi smo povezani kulturološki, obiteljski, povezani smo gospodarski. Tako da ja kao veleposlanica Bosne i Hercegovine, osim osnovnog temeljnog unapređenja bilateralnih odnosa, itekako mi je stalo do unapređenja i jačanja i ovog vida suradnje Republike Hrvatske, Bosne i Hercegovine i napose Hrvata u Bosni i Hercegovini.
Gospodine Špoljariću, kako biste opisali Vlašića? Radi li on u okvirima umjetničke tradicije ili zapravo izlazi iz okvira te klasične estetike? Mislim da radi u okviru umjetničke tradicije, zato je potrebna jedna silna umjetnička vještina koja zapravo postoji, jedna minucioznost izvedbe, marnost gradnje u slici. Ovdje nema nekoga blefa, ovdje nema brzanja, ovdje slike postupno zapravo nastaju, ovdje zapravo slojevitost gradi, zapravo svaki taj motiv vodi računa, kažemo, svakoj partikuli zapravo slike, reklo bi se o svakom listu ili o svakoj grivi konja, ali kažem, baš to je jedna klasičnost, može na neki način postati moderna. Moderna je na jedan način jer brani ljepotu. A ljepota je univerzalna kategorija, sve vremena kategorija, jer je toga neka povjetnica vremena postoji ovdje između tradicije i suvremenosti. Ivica Vlašić također sa svojim slikama nudi pravi zimski ugođaj. Pa on je zapravo zaljubljenik u zimu, imam osjećaj. On ima jedno majstorstvo koje je rijetko slikara, slikati bijelo u bijelo, da u ne boji zapravo stvoriti jedan odnos palete. Inače, kad radi krajolik, u različita godišnja doba, on grene u jednu raskoš kolorističku bez sumnje, pogotovo kad je Dalmacija u pitanju. Međutim, on je gost u tom dalmatinskom prostoru, Mediterana, ali kada je on kod kuće, gdje on zapravo osjeća domaćinski, onda je to jedan drugačiji zapravo odnos, jer ulazi zapravo u jednu posebnost tih uprizorenja, dajući i vrijednosne kromatske istinitosti, da tako kažem, ali s druge strane jednu posebnost krajolika, to jednog slojevitih nizanja, brdašca, planina, nizina, sve, kažem, u jednom kontaktu, jednog identiteta prirode koja je zapravo istinski njegova. U približenim i udaljenim horizontima, s izrezima izobilja i pojasevima meditativne čistoće, Ivica Vlašić prihvaća tezu da je kraolik svečanost oku u otisku zaustavljenog vremena. U strukturi gradivnih sastavnica vide se rime likovnih normi, koje uključivanjem rafiniranosti sanjarskog u rodove običnog dobivaju senzacije asocijativnosti. Na platnima nastaju ode prirodi, a bjelina zime autoru je posebno draga. Pokriveno tlo, na pola zamrznuti potoci i rječice, kameni obluci, ogoljelo pahuljama pokriveno raslinje i djelomično snijegom zabijeljeni vrhunci. Ljestvica kvalitete visoko je podignuta u velebnim prizorima djevičanskih prostora. Ljepota je Vlašiću kanon slike, kaže Stanko Špoljarić. Krajolik zakon u pojmu ljepote, a konji znak naše težnje ka ljepoti slobode. Uramljivanje slika i grafika, oprema ureda i poslovnih prostora te prodaja dijela samo vrhunskih hrvatskih autora. Odaberite trajne vrijednosti. Galerija BIS, Vrbik. Slika govori više od riječi. Celestin Medović, Splitski crkveni sabor. Eduard Manet, Doručak na travi. Leonardo da Vinci, Posljednja večera. Miroslav Kraljević, Bon Vivant. Jasna slika govori više od riječi. Optika Kraljević, jer možete vidjeti bolje. Druženje smo priveli kraju, poštovani gledatelji. Hvala što ste bili s nama i ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav!